Prezadovoljna sam s ovim svime što je se održalo. Jako mi je drago što je došlo u ovolikom broju i što smo dali počast mojoj kćerki. Veliko im hvala svima na ovome. Ova utrka je bila za prijevremeno rođenu djecu, a najviše posebno posvećena Palčici Ani koja je prije godinu dana izgubila bitku za svojim životom.